Bojim se godine 1932. kada sam sa svoje slabe 2 godine bila dijete izgubljena u svijetu u kojem se sve odvija mnogo brže nego u moje glavi. Nijotkuda pojavljivali su se strojevi nenormalnog napretka. Snovi čovječanstva postajali su java brzinom svjetlosti. A ja, jedino dijete samohranog oca, nisam mogla shvatiti zašto nastaje sva ta graja oko putujuće kutije na 4. Bojim se godine 1954. U to vrijeme radila sam kao sestra u jednoj dječjoj bolnici. Sve te čiste, kristalno bijele duše donosile su mi osmijeh na lice sa svojim šalama i neobičajnim pogledima na svijet. Bio jedan dječak, bakreno smeđa kosa i najveće jamice na obrazima ikad viđene. Siroče. Uvijek imao posebno mjesto u mom srcu. Zvala sam Gađa. Nakon tromjesečne borbe, prestao se boriti. Gledajući ga u svojim posljednjim trenucima i osjećajući njegove muke, nikad više nisam htjela vjerovati da Bog postoji. Bojim se godine 1973. Jedina osoba koja mi je ostala, a jedina koju sam cijeli život imala, više nije tu. Bacih ružu i to zapamtih kao posljednji poljubac, posljednji ispraćaj osobi koja je donedavno bila moj otac. Bojim se godine 1991. Udarac, trešnja, vrisa! To je bilo sljedećih 5 godina rata. Nitko se nije usudio izaći iz mračnih, klaustrofobičnih podruma. Svi su samo sjedili, slušali i pitali se zašto je ovaj svijet krenuo krivim putem. Ne bojim se godine 2015. Kroz život bojala sam se svega. Od mraka i mitoloških bića do samih ljudi koji su nalik čudovištima koje sam kao dijete zamišljala. Ostala sam sama i umreću sama. Ali to mi ne smeta. Život sam započela sama, pa valjda ga trebam sama i završiti. Ko bi rekao da će mi na samrtnoj postelji strah biti jedina stvar koja će mi donijeti osjećaj utjehe. Jer podsjeća me na vrijeme kad nisam bila sama. I kad zaborav nije bila jedina stvar koje se prisjeća. Mogu ja to. Ja to mogu.